Na prošloj sjednici gradskog vijeća Prašinu je podigla posljednja točka kojom bi se privatnom investitoru prodala parcela u Lapadu iznad crkve Svetog Mihajla. Mosto Maro Kristić s govornice je poručio kako su do njega došle informacije da su stanovi na toj parceli prodani i prije izgradnje nekretnine, te je to ono što je gradonačelnika, kako kaže, nagnalo da točku povuče. Dakle, ne možete raspolagati gradskom imovinom koja se mora prodavati na javnom natječaju bez da prethodno niste kupili imovinu i da je to postala vaša imovina. I zbog toga, i jedino i isključivo zbog toga, sam ja povukao točku s dnevnog reda i rekao sam nitko neće prodavati gradsku imovinu unaprijed. Temu su 11 dana nakon sjednice ponovno aktualizirali Srđevci koji kažu sve oko nje je sporno. Način kako je prijedlog odluke donesen pred gradske vijećnike, dostavljanje materijala jedan dan prije, bez rasprave koja bi zahtijevala jedna takva važna točka, jer govorimo o prodaji gradske imovine, govorimo o prilici koju grad mogu iskoristiti pa da i na toj zemlji zajedno s investitorom izgradi stanove koji će biti na korist, koji će biti dio nekakvog stambenog programa grada Dubrovnika. Nama se ta točka praktički podmetnula kao nešto, kao neki gotovi čin. Gradonačelnik je dodao i kako ne razumije zašto se radi sporna situacija tamo gdje je nema, te kaže kako ne zna zašto se čekalo 11 dana da se problematika aktualizira. Očito su malo promatrali ptice, pa su malo razmišljali o nečemu drugomu, pa istovremeno su još malo razmišljali, pa se onda eto sjetili. U svom priopćenju za javnost Srđevci navode kako je očito i da je netko iz HDZ-a umiješan u posao, no konkretna imena ne znaju. Ne znamo mi za nikog konkretno, mislim da gradonačelniku mora biti sumnjivo to da mu se praktički projekt prezentirao kao mogućnost prihodovanja 5,5 milijuna kuna od prodaje tog malog dijela zemljišta i od komunalnog doprinosa koji bi se onda utrošio na nešto drugo. I prije svega on se treba okrenuti i vidjeti ili ono, među svojim najbližim suradnicima ima ljude koji su mu od povjerenja. Nije do mene došla ta informacija, ponavljam, ako su argumentirane tvrdnje da je bilo tko iz HDZ-a ili bilo tko iz aktualne gradske uprave imao bilo kakve namjere na zemljištu koje je u vlasništvu grada Dubrovnika i bilo kakve poveznice sa cijelom tom pričom, nažalost, jasno je što slijedi. Je li sporna situacija sporna? Hoće li osvanuti nova zgrada u Lapadu i kako će se ova situacija razvijati, pokazat će vrijeme.